pokazali su Varaždinci i Međimurci prkos i ponos, ali su pokazali sve hrvatsko jedinstvo u danima kad nam je ono bilo najpotrebnije, kad smo se suprotstavili agresiji na Hrvatsku. Policijska uprava Varaždin je ispisala jedna od najslavnijih stranica u povijesti hrvatske policije, ali i u povijesti Domovinskog rata. Ljudi iz ovog kraja su otišli i bili su zapravo na svim hrvatskim bojištima, branili Hrvatsku, a njihova uloga u obrani Vukovara je nešto što će se prenositi generacijama mladih ljudi. To mi i činimo. Mi smo u našem mandatu podigli ovaj spomenik ovdje upravo iz zahvalnosti prema onima koji su bili najhrabriji onda kad je to bilo najpotrebnije. Dakle, pripadnici ove policijske uprave su bili do zadnjeg dana u Vukovaru, branili su grad u 7 skupina, ukupno 1121 pripadnik ove policijske uprave je bio aktivan u obrani hrvatskog Vukovara i posebno u ovim danima kad obilježavamo dan sjećanja na žrtvu Vukovara je važno da smo u Varaždinu i da im se zahvalimo u ime svih građana Republike Hrvatske. Meni je posebna čast i ponos biti na čelu tog sustava i biti danas ovdje u Varaždinu.